Dobrodošli u InDesign. U prvom dijelu emisije vodimo vas u obiteljsku kuću koja se prostire na 260 kvadrata i 3 etaže. Pokazat ćemo vam kako je teklo uređenje spavaće sobe, ali i kako u dvorištu urediti kutak za odmor na otvorenom. Dobrodošli u obiteljsku kuću u elitnom dijelu Zagreba koja se prostire na 250 kvadrata, pa krenimo u obilazak. Kuća je podijeljena na čak 4 etaže, 3 stambene i garažu, a mi se trenutno nalazimo u prizemlju. Centar svake kuće, pa i ove, je dnevni prostor od 40 kvadrata. Kao što vidite, u boravku smo kombinirali tamne tonove dekora mramora kao kontrast toplom drvenom podu. Pretpostavljam da svi već znate da sam velika ljubiteljica svih dekora i vrsta mramora, pa tako i ovoga. Ajmo dalje. Kuhinja je naslonjena na blagovaonicu, no njezin izgled zaista nismo dirali, ona je odvojena staklenom stijenom. Međutim, blagovaonicu smo osmislili do posljednjeg detalja. Kombinirali smo dizajnerski stol s kultnim artisanovim stolcima koji su taj status zaista zaslužile zbog idealnog spoja udobnosti i dizajna. Kao što možete primijetiti, i ovdje smo provukli kombinaciju crne i drveta, a priču smo zaokružili suvremenom rasvjetom koja mene svaki puta ostavi bez daha. Prije nego krenemo na gornji kat, pokazat ću vam gostinsku sobu u prizemlju. Kao što vidite, soba je vrlo jednostavna, zagasitih tonova i zadovoljit će gotovo svačiji ukus. A sada vas vodim na gornji kat. Kuća ima 4 spavaće sobe, pokazat ću vam glavnu koja ima vlastitu kupaonicu. Posebnost ove sobe je zapravo pozicioniranje kreveta. To nam je omogućilo, kao što vidite, veliki broj ormara i osiguralo otvoreni pogled prema staklenoj stijeni, što je svakako impresivno. Ovdje smo, kao što vidite, izradili sve po mjeri, a prostorom dominiraju ogledala, što će posebno doći do izražaja u ovakvoj sobi koja je prepuna prirodnog svjetla. A iza ovih vrata krije se kupaonica sa saunom koju smo u potpunosti uredili. Jako volim crne detalje, pa sam tako birala i ovdje. Elegantno crno TC tipkalo je uz bravarske elemente i slavine zaokružilo priču i prostoru dalo završni izgled. Na prvom katu nalaze se još 2 spavaće sobe koje stilom prate izgled ostatka kuće, dok je jedino odstupanje onoj dječjoj koja će se prilagođavati rastu djece. Idemo pogledati i posljednju sobu na ovom katu. A sada da vidite što se nalazi na posljednjem katu. Ovaj dio rezervirali smo za opuštanje i vježbanje. Kao što vidite, sigurna sam da će u ovom prostoru svi ukućani uživati, a mislim da ću i ja malo ostati. Nadam se da vam se svidjelo uređenje ovog prostora, pa evo nekoliko savjeta kako postići ovakav izgled. Odabir rasvjete ključan je za postizanje ovakvog ambijenta. Naglasak je na onoj indirektno koja je najviše zaslužna za to. Kombinacija mramora i drveta daće vam idealan omjer topline i luksuza. Za ovakav izgled većinu namještaja morat ćete raditi po mjeri, posebice onaj u spavaćim sobama. Tapetama se poigrajte na drugačiji način, nije nužno da uvijek prekrivaju cijeli zid. Na samom kraju nezaobilazni su i pokoj dizajnerski komadi. U stanu novogradnje uređujemo spavaću sobu. Prostor je dovoljno velik za smještanje svih potrebnih elemenata, a klijenti žele ugradbeni ormar, raskošan krevet, romantičan ali suvremen izgled.
Nakon što osmislimo raspored osnovnih komada namještaja, definirat ćemo konačni izgled. Posebnu pozornost Mirjana će posvetiti krevetu koji će odabrati u Perfecta Dreamsu. Budući da vlasnici žele dominantan krevet, odluka je pala na Como uzglavlje s Orlando bazom. Ovaj model zahtjeva veliku sobu, što nam u ovom slučaju nije problem. 17 kvadrata bit će dovoljno da ovo veliko uzglavlje koje izlazi iz okvira kreveta ne zatvori sobu. Budući da bih romantiku voljela unijeti tapetom, zadržala bi se na nježnom tonu tkanine. Nakon sastanka s klijentima, znamo točan smjer u kojem žele ići, pa smo im pokazali dvije varijante, koje se razlikuju u detaljima na zidu uzglavlja. Pregradnim zidom odvojili smo garderobni ormar, a ostavili dovoljno mjesta za krevet dimenzija 160x200 koji klijenti žele. Njega ćemo naravno smjestiti uz isti zid. Na taj način soba će biti prohodna i imat će dovoljno prirodnog svjetla. Nakon što su završeni grubi radovi, postavljena je podna obloga. Sada je vrijeme za onaj najbolji dio, a to je samo uređenje. Prije dolaska kreveta, koji će biti sigurno zvijezda sobe, potrebno je urediti zidove, a odlučili smo se za štukature i tapet. Zidove smo uredili prema nacrtu i do finalnog izgleda dijeli nas još jako malo. Stigao je i krevet odabran u Perfecta Dreamsu, koji će zaokružiti izgled cijele sobe. Ovaj se krevet ističe zahvaljujući bogatom baršunu i velikom uzglavlju. Upravo zbog toga dominira prostorom i daje mu luksuzan izgled. Da bi prostor bio ugodan i čist, prije samog finala koristili smo Samsung Bespoke Jet štapni usisivač. S velikim krevetima ili uzglavljima, kao što je to ovdje slučaj, treba dobro paziti na veličinu sobe. U ovom slučaju imali smo dovoljno mjesta da uklopimo krevet željene veličine i pritom ostavimo dovoljno mjesta za prolazak. Sam dizajn pratio je želje klijenata. Romantičan izgled postignut je cjednom tapetom, elegancija zidnim lajsnama, a luksuz velikim raskošnim krevetima. S dolaskom lijepog vremena većina ljudi voli boraviti vani. Kod klijenata koji iza kuće imaju brijeg i nemaju mnogo prostora za sjedenje i druženje, ideja je dio terena izravnati i napraviti kutak za odmor na otvoreno. Kako bismo ostali unutar budžeta, izravnat ćemo samo dio terena, dovoljno da se smjesti vrtna garnitura. A kako klijenti ne žele da ostane gola zemlja koja bi se kasnije trusila, odlučili su se za betonske blokove, takozvane škarpne elemente za bilje ili cvijeće koje smo pronašli u Bauhausu. Sljedeći korak je slaganje betonskih blokova. Ideja je da se prostor unutar blokova iskoristi za bilje, pa ćemo ih slagati na izmjence i tako dobiti više prostora za sadnju. Kako bismo bili što prije gotovi, a ne želimo kutak za druženje slagati na blatnoj površini, klijenti su se odlučili za šljunak koji ćemo nasuti preko zemlje. On danas sutra može poslužiti kao dobra podloga za deking ili popločenje kamenom. Kad je baza pripremljena, krećemo sa sadnjom bilja. Pomiješat ćemo postojeću zemlju s novom kako bi se biljke što uspješnije primile i kombinirat ćemo ih tako da na kraju dobijemo pravu zelenu oazu. Bilje je posađeno i vrijeme je za finalno opremanje našeg kutka za druženje na otvorenom. U Bauhausu smo izabrali garnituru, fotelje i takozvani coffee table.
Kutak za druženje sada je spreman. U nastavku ćemo vam pokazati kako je protekao još jedan dizajnerski dvoboj, donosimo vam inspiraciju za uređenje blagovaonice, a ne propustite pogledati kako smo gospođu Dragicu iznenadili novom kuhinjom. Pred nama je novi dvoboj dizajnera na jedan dan. S jedne strane, do pobjede će pokušati doći Istranke, Liza i Valentina iz Krnice. Hoće li u tome uspjeti, ovisit će o umijeću uređenja Danijele i Martine, koje su stigle iz Zadra. A sada, idemo čuti temu. Ekipa, dobro nam došli u izazov dizajnera na jedan dan. Prije nego što krenete jurišati naokolo, otkriću vam današnju temu, a to su boje. Sami birate koju prostoriju uređujete. Važno je samo da su u njoj izražene boje. Ako vam bilo što nije jasno, tu je naša ekipa iz produkcije. Samo hrabro i odvažno i želim vam puno sreće. Vaša Mirjana. O, super. Hvala, super. Ste spremne? Jesmo. Bravo. Što si mislila? Što bi? Dječju sob. Pa da. Tu se možemo pojedne zbogu. Da. Ajmo konobu. More. Ajde. Dogovoreno. Onda to uzemam. Može. Predobro, a? Da, da. To bi mogli iskombinirati. Definitivno. Da. Vidiš, ima mjesta. Da, otvorit ćemo jedno, dvije, staviti nekakvu igračku ili nešto. Gore ćemo staviti lampicu, knjigu. Lipo zagasi to. Da. Da. I onda oni bančić pored. Da. I malo sve podignemo sa nekim tepihićem. Odlično. Baš sve lijepo. Super. Udobno. Da. Krevet kompletan, divno. Super. Ja bi ovako i s ovom posteljinom i sa svim. Prekrasno mi je. Ovo je zloženo. Aha, ovo je a da, malo je drugačija. Da. Ovo je super. Ima sve da. Boje u sebi, da. Ja? Što misliš? Da. Jedna od ove dvije. A gle, interesantno. Da. O! Da. Šta kažeš? Da. Definitivno ovaj. Jel da? I ovo. Tamo, ovamo malo više. I ovako. U kosu, da. Da, pazi tepi. Možda je tu mač tu. Više. Da maknemo ovog. Da, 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 definitivno. Cura i mene. Opa, na kraju. Dobar dan. Da ocijenim kako ste to napravile. Ja moram prvo pitati za početak kako je vam bilo. Bilo stresno, kako je išlo sve da, to? Da, bilo je stresno možda u početku, ali kažem imali smo dobru ekipu koja nas je pratila i nestalo je i stresa i treme. I... Baš mi je drago, ja se nadam da ste zadovoljni s tim što ste u konačnici jesmo. Napravile. Jesmo, a rezultat ćete čuti uskoro. Ja da me pogledate u drugu ekipu pa ćemo onda skupa prokomentirati. Može, hvala vam. Vidimo se. Jeste zadovoljne s tim što ste napravile? Pa jesmo, da. Jesmo, da. Ja bi još bila ča dodala, ali šta kad nema tu ovaj... Ali dobro je, dobro je. Dobro. Okay, je dosta originalno i interesantno. Da. Interesantan da. Odabir. Evo, za koju minutu dajte mi malo vremena da razmislim, pa ćemo se porazgovarati finalno. Može? Hvala, hvala. Može. Evo, cure moje, moram pohvaliti, zadaci su izvršeni
kako ste i trebali, bravo. Sviđaju mi se oba ambijenta, s tim da moram, nažalost, kao što sam već spomenula, moram jedan odvojit. Ovaj puta pobjedu će odnijeti dječja soba. Hvala što su mi ovi tonovi puno bolje skombinirani, to moram reći. Oba dvije ekipe ste pogodili temu, znači zaista ste koristili boje, dobro ste iskombinirali, ali ovo moram reći da mi je ipak bolje. Tako hvala da ovaj puta najljepši. Vama čestitam, a vas učekujem. Nadam se na jednom popravnom, jel' tako? Da, može. S Danijelom u avanturi uvijek bude dobro, tako da evo, zadovoljne smo i učinjenim i naravno nagradom, tako da i ekipa je bila super. Srce doma, kuhinja, postaje još toplija i ugodnija kada je uz nju blagovaonica. Bio taj prostor velik ili malen, pri njegovu uređenju vodite računa o tome da se dobro uklopi u ostatak interijera. Blagovaonica okuplja obitelj i društvo za stolom, pa je itekako važno kako izgleda, ali da vam je u njoj ugodno. Stan od 65 kvadrata u potpunosti je uređen, ali blagovaonica je ostala nedorečena. Vlasnici su kupili samo stol, a mi ćemo vam tepisima, stolcima i dekoracijama iz Meblo Trade-a dočarati mogućnosti njezina budućeg izgleda. U prvoj varijanti odlučili smo ne odskakati previše od ostatka bazičnog nenametljivog interijera i u prvi plan staviti dojam suptilnosti i prirodnosti. Tepih i stolce birali smo zato u sličnoj nijansi, a dekoracije prate stil uređenja cijelog stana. Priču zaokružuju keramičke vaze starinskog izgleda u kombinaciji s drvenom figurom koje se harmonično nadovezuju na već postignut dojam jednostavnosti i diskrecije. Drugu varijantu, kao što vidite, karakteriziraju boje. Tepihu s modrim i bež tonovima pridružili smo narančaste stolce koji su ovu kombinaciju učinili skladnom, a opet upečatljivom. Završni dojam dodatno smo razigrali s dijelom svoćem u raznim bojama, uz koje nije potrebna nikakva dodatna dekoracija. Igrajući se bojama, prostor smo učinili življim i veselijim. Treći setting je za one koji vole malo dramatičnosti. Karakterizira ga jednostavnost kombinacije koje donose crna i bijela. U kontrastu s crnim stolom i stolcima stoji tepih čijom površinom ipak dominira bijela, prošarana tamnim oblicima. A kako ova kombinacija ne trpi previše dekoracija, zadržali smo minimalističku, a opet elegantnu notu. Crni pliš na stolcima, kao i bogato granje, dodatno su pojačali notu teatralnosti. Nadamo se da smo vas ovim prijedlozima inspirirali za uređenje vlastite blagovaonice. Blagovaonica je mjesto na kojem se okupljate s obitelji i prijateljima i naravno mora biti udobna i funkcionalna. Iako vizualni dojam jednako je važan jer ćete ovdje stvoriti neke od ljepših uspomena. Ova blagovaonica dio je dnevnog prostora od 42 kvadrata, a zauzima njih 15. Kao što vidite, blagovaonski dio od dnevnog je odvojen elementom u kojem je kamin. Sa strane prema boravku tu se nalazi TV, dok se na ovoj strani prema blagovaonici nalazi minibar. Jako volim ovakva rješenja jer ćete ovakvim multifunkcionalnim elementom upotpuniti prostor i dati mu posebnost. Inspiracija za uređenje bila je profinjen, umjeren i istovremeno luksuzan izgled. Boje sam povezala s ostatkom dnevnog prostora. I ovdje je tako, kao i u kuhinji i u boravku, nastavljena igra svjetlih i tamnih tonova.
Pri uređenju blagovaonica vrlo je važno u obzir uzeti veličinu prostorije jer je nužno da svako sjedeće mjesto ima dovoljno prostora za ugodno sjedanje, odnosno da stolci nisu pribijeni u zid ili da ne zatvaraju prolaz. Pri rješavanju tog problema pomoći će vam odabir stola. Oni okrugli dobro će se uklopiti u manje prostore jer ostavljaju mjesta za prolazak. U ovom slučaju nismo bili ograničeni veličinom prostora, pa se lako uklopio stol sa 8 sjedećih mjesta. Sav namještaj odabrala sam u Triki, domaćem zastupniku proizvođača namještaja. Odabrala sam stolce koji su spoj suvremenog i retro stila. Njih sam kombinirala sa profinjenim stolom čija je ploča od keramike s uzorkom tamnog mramora. Također tamo sam odabrala tepih i rasvjetu. U ovom prostoru poigrali smo se različitim dizajnerskim komadima, uključujući rasvjetu. Cijeli dojam koji blagovaonica ostavlja vrlo je luksuzan, a miješanje suvremenog i retro stila svakako je daje posebnost. Tu su i materijali. Jako volim spajati naizgled nespojivo. Mramor, ratan, drvo i staklo u ovoj su se priči odlično nadopunili. Naravno, blagovaonici posebno daje i mini bar koji je obučen u tamno staklo koje prostoru daje dubinu. Detalji su diskretni. Ovdje su sami komadi namještaja dovoljni i zaista nema potrebe za suvišnim dekoracijama. Pred nama je još jedna humanitarna akcija. Ovaj put idemo u Veliku Goricu, gdje ćemo u suradnji s partnerima, bez kojih ovo ne bi bilo moguće, gospođi Dragici Babić preurediti kuhinju. Tu živim 34 godine i očekujem onako da bi to sad onako lijepo pod starost, da uživam kak se veli kao čovjek. Zamišljam tako lijepo da bi onako ono to svak lijepo bilo onako sve i ovo tu isto tako. I tako si želela isto tako ove lijepe pečnice i tako da bi bilo onako lijepo sve. Nakon izmjere, vrijeme je za planiranje izgleda buduće kuhinje. Tu se velikodušno u akciju uključio Elgrad, koji će donirati sve potrebno da bi gospođa Dragica dobila novu kuhinju. Prije toga promijenit ćemo i podove. A novi su također iz Elgrada, baš kao i Alveus, Sudoper i Amika aparati koji će zamijeniti stare i dotrajale. Dok čekamo da stigne sve potrebno za kuhinske elemente, u prostoriji su odrađeni pripremni radovi. Za pokretanje ove hvale vrijedne akcije zaslužna je Nives Skoko iz humanitarne udruge Fra Mladen Hrkač, koja je koordinirala sve radove dok na red nije došla montaža kuhinje. Na lokaciju su stigli podovi. Riječ je o Eger laminatnim podovima, a birali smo tamniju nijansu koja će istaknuti boju kuhinje. Nakon što su podovi složeni, stigli su aparati i vrijeme je da krenemo s montažom kuhinje. U akciju se uključila i stolarska tvrtka Interijeri Zadro, koja je preuzela materijal iz Elgrada i sastavila kuhinju. Birali smo kombinaciju sivog i nježno ružičastog dekora i verala s diskretnim crnim ručkicama, a da bismo dobili pročišćen izgled, uskladili smo radnu ploču sa zidnom oblogom. Kako bismo zaokružili izgled, odabrali smo tamne Schneider Electric okvire.
Iza nas je puno posla, ali isplatilo se jer gospođa Dragica konačno ima kuhinju kakvu zaslužuje. Zahvaljujem svima koji su dali svoj doprinos i nesebično utrošili sate svog rada u ovaj projekt. Hvala i našem Melgradu, bez kojih realizacija ne bi bila moguća. Evo vas, gospođo Dragice, nismo mogli iznenaditi zato što su radovi ipak morali trajati malo duže, ali mene naravno zanima kako se vama sad nova kuhinja sviđa. To mi se toliko sviđa. Znate kako bom ja sad rekla po domaće? Od zemlje do neba, se kaže, znate. Toliko sam zahvalna, jako sam zahvalna. Ja se u stvari veselim što ćete vi uživati u ovoj kuhinji. Jako ću uživati, ako Bog da. Samo da me zdravlje poslužite, mi je sad još najvažnije. To će sigurno biti i onda neke kolače ćete sigurno lijepe moći pripremiti, jel' tako? Pa velim, ovome se toliko veselim ko malo djete, eto, petrice. Baš mi je drago. To mi je bilo toliko, baš želja. Sviđa mi se, a najviše ovo pečnica me toliko razveselila da je to bilo. Prekrasno, to je ovo nešto, to je novo jako, pa to je meni jako puno znači. Tapetama se poigrajte. Čekaj. Čekaj. Ne puklo na smijeh. Ne mislim da smo ubica neuobičajenim. Stvarno. Tapetama se poigrajte na drugačiji način. Nije nužno da uvijek prekrivaju cijeli zid. Hvala što ste bili s nama. Ponovo smo zajedno iduće nedjelje kada vas vodimo u još jedan dizajnerski prostor. Pokazat ćemo vam kako smo uredili tinejdžersku sobu, a čekaju vas i nove ideje u prilogu Uradi sam. Do tada vijesti iz svijeta interijera kao i inspiraciju za uređenje možete pronaći na našem portalu i društvenim mrežama.